na školskom hodniku. Svakog petka iza vijesti u 13 sati. Odgoj i obrazovanje. Promičemo znanje na Laganini FM-u. Evo, dragi naši slušatelji, vrijeme da doznamo sve o zimskoj školi tehničke kulture koju provodi zajednica tehničke kulture grada Požege. Glavni odgovorni za cijelu priču je naravno naš dragi gost, a on je Đuka Pelcl. Kao prvo, svima slušateljima sve najbolje u novoj godini, naravno ovoj našoj djeci koja evo prepoznala su novi početak, novi rad i nove uspjehe. Veselimo se i to smo danas ovdje evo okupili se na osnovu toga i pokažemo. Da nisu zaboravili, jedino evo ostaje malo vanjski ugođaj, nema snijega jer naziv je zimska škola, ali dobro, valjda će nas i koja pahulja stići do kraja. Evo, predviđene su 4 radionice, ako se ja dobro brojala, i preko 40 djece. Je li to dobar odaziv? Kako ste vi zadovoljni? Pa može uvijek više. Mi smo njima omogućili prijavu više, međutim kvalitetom možemo odraditi sa ovom brojkom i to će evo, se vrlo brzo i pokazati. Ali evo, mala ispravka, 5 radionica, jer zadnji dan je u Pleternici u sportskoj dvorani, znači domaćin je osnovna škola Fra Kaja Adžića. Zahvala evo i ravnatelju Galiću što nam je omogućio da se zadnji dan svi skupa lijepo nađemo u dvorani i odradimo aviomodelarstvo, odnosno natjecateljski dio dronova i svih letećih malih aviončića. A to bi mogli pozvati naše slušatelje, to je subota, sportska dvorana osnovne škole Fra Kaja Adžića u Pleternici, od koliko do koliko sati? Pa evo, nešto malo ranije, odnosno ovih dana bit će od 9 do 12, jer imamo još neke druge protokole, dakle od 9 do 12, 3 sata, sasvim dovoljno da se u onoj prelijepoj dvorani okupimo i evo, da djeca uživaju u finišu naših radionica. Hoćemo malo prezentirati koje to onda radionice se održavaju u Kanižlićevoj školi? Pa evo, naravno, osnovna djelatnost nam je radio veza komunikacija CB uz popratno, evo, neizostavno digitalni dio, to je 3D modeliranje, programiranje, imamo strojarske konstrukcije i modelarstvo. Znači, to su 4 ovdje radionice koje će se vrlo kvalitetno isprezentirati i naravno sa učenicima odraditi radove koji bi trebali biti na neki način i motiv za daljnje uključenje i u zajednicu i poboljšanje naravno kvalitetom i rada za škole. Kakva je situacija evo danas u zajednici? Kako ste zadovoljni s godinom koja je iza nas i možda nekakve planove za ovu koja je pred nama? Pa ja bi ovo ipak ostavio iza nas, što je protekla. Bila je radna, je, uvijek je ovdje kod nas radno i veselo, ali naravno uz određenu problematiku. A više se veselim ovoj godini novim izazovima i evo određenim promjenama i na nekakvoj našoj državnoj razini od financiranja sveg ostalog, ali u svakom slučaju kad kažemo na izazove mislimo na djecu i na nove izazove koje nas čekaju kroz natjecanje koje će se evo vrlo brzo odvijati, kao što je evo Kanižić će biti domaćin i županijskog natjecanja mladih tehničara, kreću školska natjecanja gdje smo mi tu evo popratni dio cijele te priče, u našoj zajednici se radi i jedan doprinos uključenja u natjecanje i provedbu. A zasigurno nas čekaju ovdje vrlo lijepe aktivnosti kroz ovu godinu. Mogu već ekskluzivno najaviti Otok Prvić, ponovno ljetni kamp, proljetna škola Osijek, u samoj zajednici niz lijepih radionica, tako da evo veselimo se 23. Nadamo se da će nam krenuti ovako veselo kao što se danas i pokazalo ova vesela lica ove djece, da nisu zaboravili svoj osmijeh lijepi i evo kroz ugodno, kroz korisno i kroz rad da oni odrade, da naprave. A evo sljedeći tjedan ih čeka i škola, tako da ćemo evo nastojati da ih uveselimo sa jednim lijepim pristupom, radom, edukacijom i nadamo se samo najboljem. Evo, odnedavno imate i službenu Facebook stranicu, tako da ste aktivni postali na društvenim mrežama. Ok, CB nacionalni ima onako aktivnu stranicu, ali baš zajednica tehničke kulture grada Požege, pokrenuli ste se na tom području. Sam ovaj moj smijeh sve govori. Da, prepuštam taj dio drugome, naravno svojim suradnicima i evo, pa normalno moramo i mi biti u nekakvom srazu drugih, ne smijemo zaostajati. Normalno i zbog oglašavanja, evo i prijava, normalno, evo, online je to danas sve to normalno. A drugim rečima da smo i prepoznatljivi, da nikad dovoljno reklame i to nam je uvijek nekakva bila rak rana, ali nadamo se da evo idemo naprijed i s tim. Tako da evo, vi ste sami zamijetili i drago mi da ste to evo spomenuli, tako da nadamo se da ćemo biti i ovom zimskom školom već izreklamirani.
Da, strašno dobre projekte provodite, evo mi nešto pratimo putem naših emisija, ali ne dovoljno koliko toga se zapravo u zajednici radi, puno toga nam promiče, imali ste i blagdansku radionicu, da tako kažem, izrađivali ste orašare, masu toga zapravo djeca nauče zahvaljujući vama, a ono što mi ne znamo upravo to, zbog promocije, evo zakinuti smo za te informacije, a to je zapravo nešto s čim obogađujete život cijele naše Požeštine i djeci dajete mi jedan fantastičan instrument zapravo koji mogu koristiti u svom privatnom životu cijeloga života. Pa normalno, sve primam i kritike. Znači, tu smo naravno da idemo naprijed i u tom dijelu i nikad to dovoljno, nikad dosta, ali suradnika treba. To je jedno evidentno, administracija nas uvijek guši. Ja sam uvijek ono za raditi, ali nažalost mora se popratiti administracija i biti u srazu svega. Tako da sve to ima svoj nekakvi, ajmo reći, glavu i rep tijek. I za sad, evo, ja mogu sam reći da smo najbolje oglašavani i najbolja promidžba s vaše strane, što uvijek naglašavam i zahvaljujem. I uvijek ste nam partner u našoj promidžbi gdje smo najtanji, ali evo, zahvaljujući vama i evo nešto malo i poboljšanje kod nas, vjerujem da ćemo napraviti taj iskorak, tako da ćemo vrlo brzo evo izaći sa određenim reklamama već, odnosno ponudama za ljetne kampove, da se evo roditelji na vrijeme educiraju, odnosno da se pripreme ukoliko žele svoje učenike, djecu poslati na naše kampove koje smo uvijek odradili kvalitetno, sigurno i nadam se i uspješno, što je prepoznatljivo, tako da ne bi neko izostao, da neće biti mjesta. Na vrijeme da se pripremi. A na nama, evo, da se izreklamiramo. Dakle, veselimo se svim aktivnostima Zajednice tehničke kulture grada Požega u ovoj 2023. godini i evo, nadam se da ćemo ih popratiti sve po redu. Hvala puno. Hvala također vama. Još jednom, evo, pozivam još uvijek sve mlade učenike zainteresirane voljne rada i edukacije, dobrodošli. Mi smo otvornih vrata ovdje za njih. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati promičemo znanje na laganim FM-u.